Dobar dan svima, ja sam Blanka Lasić, poslovni trener i coach. Koristim ovu priliku kako bih vas pozvala na drugu radionicu koju organiziram u suradnji sa Hubom 387. Radi se o temi uvođenja u posao novih zaposlenika, što sa novim zaposlenikom unutar prvih mjesec dana. Prije nego krenemo na neke ključne stavke radionice koju najavljujem, vjerujem da je jako važno podsjetiti se vašeg iskustva kada ste prvi put došli na svoje novo radno mjesto. Dakle, svi mi pamtimo svoje prvo iskustvo na novom radnom mjestu, što po pozitivnim, što po negativnim stvarima. Nekako uvijek imamo tendenciju pričati isključivo o onim pozitivnim stvarima, što je super, budite pozitivni. Međutim, kako bismo mijenjali stvari i nadograđivali stvari i činili stvari boljima, nekada moramo porazgovarati o onome što nije valjalo. Pa ako ste se recimo osjećali kao da ste bačeni u vatru, kao da ste mačić koji se baca u vodu, onda to baš nije bilo dobro iskustvo. I mi koji radimo ili smo radili u odjelima ljudskih potencijala znamo koliko je važan imidž, koliko je zapravo važno strukturirano uvoditi u posao osobu, a sve sa ciljem da osoba što prije razumije interne procese i procedure poslovanja, da što prije razumije s kojim ključnim osobama ili odjelima najviše komunicira i na koji način. Događa nam se često da zbog nedostatka vremena ili loše organizacije jednostavno nekako preskočimo taj dio i zapravo taj uvod u posao bude vrlo kratak ili nestrukturiran i onda tamo negdje nakon 6. mjeseca što novi zaposlenik radi počinjemo shvaćati ili dobivati povratnu informaciju kako nešto nije bilo dobro. Kako biste to izbjegli, dođite na našu dvodnevnu radionicu Check in and get on board, gdje ćemo pričati o strukturiranju uvođenja u posao, zašto je to važno, koji su benefiti toga, kako uključiti i menadžere ostale koji surađuju s vama u taj cijeli proces, kako izvući ono najbitnije za prvih mjesec dana i obratiti pažnju zapravo na detalje, jer vjerujte, detalji čine razliku. Radionica je ponovno namijenjena svima iz odjela ljudskih potencijala, međutim naravno i onima koji zapošljavaju osobe, imaju neki proces selekcije, regrutacije, te im je također jako važno da osoba što prije preuzme svoju odgovornost i bude na svojoj radnoj poziciji 100% angažirana sa svim informacijama i znanjima. Dakle, ponovno vas pozivam, dođite i nadam se da se zapravo vidimo brzo.